Sutra ujutru vrijeme će biti promjenjivo oblačno, slaba kiša će padati na jugu, a u ostalim prijedjelima će biti pretežno suvo. Tokom prije podneva slaba kiša će se polako širiti kao ostalim prijedjelima. Popodne će biti oblačno i nestabilno vrijeme uz čestu kišu i lokalne pljuskove sa grmljavinom. Temperatura će postepeno opadati u odnosu na prethodni veoma topao period. Temperatura danas kretala se od 16 do 24 stepena. Sutra uz oblačno i kišovito vrijeme očekuje nas i pad temperature, pa će jutarnja biti od 5 do 11, dnevna između 14 i 21 stepen na sjeveru, u višim predjelima 10 stepeni. U srijedu oblačno i kišovito, a temperatura od 12 do 19 u višim predjelima 7 stepeni Celzijusa. I u četvrtak ujutru bit će oblačno i hladnije, popodne pretežno suvo uz postepeno razvedravanje. Dnevna temperatura kreteće se između 8 i 17 stepeni Celzijusa. U petak nas očekuje svježe i suvo vrijeme u sunčane periode i promjenjivu oblačnost i dnevnu temperaturu između 9 i 19 stepeni Celzijusa.